Zaposleni u prosvjeti i Fondu penzijskog i invalidskog osiguranja Republike Srpske još nisu dobili platu koju inače primaju svakog 22. 23. u mjesecu. Predsjednik Sindikata obrazovanja, nauke i kulture Dragan Gnjatić očekuje da Ministarstvo prosvjete što prije isplati plate jer je veliko nezadovoljstvo prosvjetnih radnika. Zakon kaže da u toku ovog mjeseca mora biti isplaćena plata za prethodni mjesec. Još uvijek nije prekršen zakon. Mi kao sindikat upozoravamo nadležno ministarstvo, resorno ministarstvo, da što prije pristupi izvršenju svojih obaveza, jer nezadovoljstvo prosvjetnih radnika je jako veliko. Rate kredita ne čekaju, dugovanja se moraju izmirivati i radnici očekuju da sad, kad su uspješno završili posao vezan za nastavu, da dobiju svoju platu onako kako je uobičajeno u tim rokovima.